Jeste li znali da se u Zagrebačkoj crkvi Svetog Blaža svake nedjelje u 12.30 sati slave Svete mise na engleskom jeziku? Jedan je to od brojnih plodova povjerenstva za pastoral migranata i turista, koje je počelo s radom prvog ožujka 2016. Bio je to odgovor Zagrebačke nadbiskupije na veliki migracijski val koji je zahvatio Europu krajem 2015. Nadbiskupija je željela izraziti solidarnost s ljudima koji su u najviše slučajeva bježeći od rata u u svojoj zemlji došli u naše krajeve. Službu povjerenika pastorala obavlja prečasni Anđelko Katanec. Bilo je jako puno aktivnosti u tim prvim godinama. Bili smo često u hotel Porinu sa migrantima. Tamo sam surađivao s Rvenim križom u učenju pod, poduki, u poduci hrvatskog jezika. A, Organizirali smo i katehetske susrete i druženja za te migrante i strane studente u Zagrebu, tako da je bilo jako puno aktivnosti, a i bilo je puno zainteresiranih institucija, udruga pokreta, posebno na području vjerskog turizma pa smo tako razvijali suradnju. U današnje vrijeme evo vidimo da je manje tih migranata, ali je puno više stranih radnika filipini indija nepal argentina samo su neke od zemalja iz kojih dolaze vjernici koji redovito sudjeluju na svetim misama na engleskom jeziku ne gledamo mi na vjeru ali pristupaju nam ljudi drugih vjera posebno sada u zadnje vrijeme sa problemom za radnu dozvolu ili sa dozvolom za boravak pa onda Evo, nemamo mi, ni mi pravne službe neke koja bi im pomogla, ali nastavimo im pomoći barem u prijevodu ili da ostvare prava koja imaju, a i tu puno radi Isusovačka služba za izbjeglice koji imaju svoje timove za različita pitanja, tako da oni još puno stručnije mogu to odgovoriti, a mi sa strane nadbiskupije, evo, okupljamo ih tu, želeći ih približiti nekako i našoj vjeri, pa i one koji nisu kršćani, a vidimo da su ipak otvoreni i ima puno onih koji su zainteresirani upoznati se sa našom vjerom, budući da se nalaze u zemlji koju oni prepoznaju kao kršćansku zemlju. Imamo svake godine lijepi broj stranaca koji se priprema za sakramente. Ove godine smo ih imali šestero, prošle godine mislim da četvero, ali čak možda i jedne godine je bilo devetero. Znači svake godine ima dosta velik broj stranaca koji koji se ili krste ili primaju druge sakramente ili oni koji su bili drugih kršćanskih denominacija pa sada se priključuju katoličkoj crkvi u ulaze u jedinstvo sa crkvom e, upravo sam neki dan imao susret dva studenta iz nigerije koji su članovi drugih protestantskih crkava a budući da žele sad ovdje studirati i ostati u hrvatskoj nekako su odlučili da a, se priključe da prijeđu u katoličku crkvu znači takvih ima slučajeva puno i kad sam počeo rad meni je bilo zanimljivo da i ti ljudi iz islamskih zemalja su bili zainteresirani na katehetsku poduku, pa sam imao vjeronauke za jedno smoricu. Istina, taj se broj s vremenom smanjivao, ali od njih su dvojica na kraju primili krštenje. Tako da, evo, vjerujemo da i ovaj ured, ovo povjerenstvo ima tu snagu da privuče ljuda, odnosno da oni mogu naći mjesto gdje će dobiti odgovore i gdje će moći možda na svojem jeziku ili barem na engleskom jeziku, na jeziku kojeg razumiju, naći više informacija i upoznati se s vjerom. Kada su se 2019. počele slaviti svete mise na engleskom u crkvi Svetog Blaža, okupljale su 50 vjernika, no s priljevom stranih radnika u posljednje vrijeme crkva biva ispunjena do posljednjeg mjesta, te se okupi i do 300 vjernika. Uz nas na engleskom jeziku postoji i misa na ordanovcu a evo ovih dana tre, doći će u hrvatsku jedan filipinski svećenik tako da od jeseni će biti još jedno mjesto za tu englesku misu osim engleske mise imamo u našoj crkvi mjesečno i misu na španjolskom jeziku povremeno na malealamskom i na drugim mjestima imali smo na talijanskom na korejskom okupljanje u crkvi na poseban način povezuje vjernike u njima stranoj zemlji pa se zajedništvo prisutno prije uharistikom stolu osjeća i po završetku svete mise u početku ova zajednica je imala tu jednu kvalitetu koju je čak i teško usporediti sa hrvatskim župama da su se svi poznavali i svi su se družili. Dakle od tih 50 do 100 ljudi imali smo redovita druženja ali kad nismo imali ta mjesečna druženja ostali bi zajedno na kavi, razgovoru po kućama bi se sastajali na molitvu ili na neka druženja tako da to smo nastavili sada da imamo jedno mjesečno jedno druženje za zajednicu gdje oni sami donesu i pripreme neku hranu iz svojih kultura sa svojih područja e, imamo i vjeronauke za njih zajedničke izlete i hodočašća tako da zajednica ima tu jednu kvalitetu povezanosti a onda također ne samo oni međusobno, nego buduća si u župi Svetog Blaža, povezuju se onda i oni sa hrvatskim ljudima i vjernicima, pa vjerujem da je crkva i ova engleska misa jedna prilika za kontakt između stranaca i hrvata da budemo i živimo zaista kao susjedi, prijatelji, kao braća i sestre u vjeri. Uz migrante i strane radnike, povjerenstvo je na raspolaganju i turistima. Bilo je jako lijepo, prvim godinama Ma, rada ovog povjerenstva kada smo imali zagrebačku katedralu muzeja alojzija stepinca tamo bakačevu kulu pa smo uvijek imali neku izložbu a, i upoznavanje sa našim blaženikom je uvijek bio izvor novih spozna za te posjetitelje tako da sam bio ponosan da je možemo predstaviti alojzija stepinca sada nažalost nemamo priliku ući u katedralu i nemamo te prostore za susrete a, ali se grupe javljaju i posebno i najviše su to vjerničke grupe koje žele ili svećenika za misu ili već dolaze sa svećenikom pa traže prostor gdje bi se našli ili se žele upoznati sa biskupijom pa žele susret sa biskupom ili nekom nekim čovjekom koji bi ih mogao malo uputiti u život naše biskupije. Javljaju se ovako pojedinačno i različite skupine, kao sada mladi iz Belgije žele negdje prespavati pa traže župu, prostor gdje bi mogli staviti svoje vreće za spavanje ili naći neki krevet. Tako da takve stvari koje se tiču vjere i pastorala mi možemo odgovoriti. Kroz godine predanosti ovoj službi prečasni katanec je u svome srcu svjedoči pohranio mnogo lijepih uspomena i susreta s ljudima iz svih krajeva svijeta. Kada su govorili svoja svjedočanstva ti turisti, pa su se divjeli uh, ne samo našim građevinima, nego i ljudima koji se mole, koji se ispovjedaju, koji pale svijeće. I onda sam vidio da u njima isto taj duh govori. Evo jednom sam, jednu kineski isto tako sustra u katedrali. I tri, četiri sata je molila, sjedila u tišini i nakon toga kako sam bio tamo pristupila mi je i pitala ona sama kako se može Bogu moliti da nije nikad čula o vjeri, ali sada kad je sjela u katedralu osjetila je neki poticaj da pokuša moliti. Uh, isto tako sa migrantima sam imao puno lijepih susreta, evo to sam više puta ranije govorio, ali i, i dalje održavam prijateljstvo s jednim džamšidom koji se krstio kao Ivan, sad je u Parizu, nažalost nije dobio uh, azil koji je htio u hrvatskoj pa je morao otići ali njegov prijatelj koji je odustao od kateheza ali je išao na njih zato što je posvjedočio da su njega odgajali i da su mu kršćani neprijatelji a on je vidio na putu migracija kuda je prolazio da su mu upravo kršćani uvijek pomagali pa je onda bio zapanjen i zato je htio više naučiti o kršćanskoj vjeri a i ovdje puno lijepih susreta, evo sada sa Filipincima, njihova vjera, to su mi posebni susreti, kad vidim da se oni upoznaju sa našim Hrvatima, evo Filipinke koje su se upoznale, zaljubili i povezali sa Hrvatima, kako djeluju pozitivno i na njihovu vjeru, na vjeru nas Hrvata, pa vidim da nismo samo mi ti koji možemo strancima nešto vjersko ponuditi, posvjedočiti, nego čak i oni nama i vjernici iz Filipina mon, mogu nam biti jedan primjer uh, ustrajnosti u vjeri, jer vidimo koliko im je stalo uh, do sve te mise, do sakramenata i do jednog uh, vjerničkog života. Sada kad ste otvorili ovu temu o migrantima, znamo da među ljudima postoji dosta predrasuda vezano u strane radnike. Pa što biste im poručili vi koji zapravo kontaktirate s njima i upoznajete ih? Svaki čovjek je samo čovjek. Kada gledamo ovako neke slike, sada je bilo na internetu parku puno stranaca, pa se ljudi nekako šokiraju, prestrašeni su, ali kada se ide blizu u kontakt s njima, vide se da su to normalni ljudi i zato se ne smijemo bojati, nego to je stvarnost koju živimo i trebamo zaista nastojati u našim i manjim zajednicama biti im blizu. Svatko ima nekog ko posjeća u dućanu ili ima ga u susjedstvu, pokušati se upoznati s prijateljiti jer mislim da takav jedan osoban susret ruši predrasude u nama, a i moguće u tim drugim osobama otvara priliku da se i on više otvori i zbliži i, i s prijatelji s nama. Tako da bez obzira tko bio taj drugi čovjek kojeg ne poznamo a, u osobnom kontaktu ćemo steći jedno veće povjerenje međusobno. I za kraj, povjerenika za pastoral migranata i turista, upitali smo što kada se i sami nađemo u ulozi turista, kako živjeti vjeru na godišnjem odmoru. Vjera se svogdje živi, a posebno na godišnjem odmoru, jer ja bi to baš usporedio sa jednom duhovnom obnovom. Čovjek na odmoru kao turist traži odmor tijela, ali i duše. I onda kao vjernici trebamo tako pokušati organizirati naše odmore, ljetovanja i putovanja, da oni budu prilika i za odmor duše, za jedno osvježenje u molitvi, za posjet drugim svetim mjestima, tako da bi svakako preporučio, savjetovao, što već i mislim da se podrazumijeva našim vjernicima, da gdje god budu potraže crkvu, da se upoznaju sa svecima tog kraja i da ne zaborave moliti, jer upravo ta molitva će im kroz odmor dati i obnoviti novu snagu motivaciju za dužnosti koje imaju tamo gdje žive